Novi dan, novi podcast i novi poraz NK Osijeka. To je možda najbolji način da opišem situaciju u kojoj se mi i dalje, ili trenutno, ili kako god hoćete da kažem, nalazimo. Situacija koja djeluje teško i zabrinjavajuće iz jako puno stajališta, gledišta i perspektiva. I ja sam se čak napisao tu nekakve stvari kroz koje želim proći u ovom videu, jer ih ima poprilično puno i kako se prvenstvo bliži kraju, tako da se zapravo sve više i više približava početak novog prvenstva koje je danas iznimno važno. Ali ajmo krenuti od one glavne stvari, a to je da NK Osijek je osigurao ostanak u HNL-u. I mislim da ako su ikada postale nekakve prepreke da se dovede sportski direktor, da se krene slagati priča sljedeću sezonu, mislim da sada su te prepreke otklonjene, jer vjerujem da se tu čekalo ostajemo li, ne ostajemo li, budžeti, ko želi, ko ne želi. A naravno, niko ambiciozan ne želi voditi klub u drugoj ligi, moramo biti svi toga svjesni. Pa ajmo vidjeti što se događalo zadnjih tjedan dana, prokomentirati minimalno ovu utakmicu protiv Gorice i vidjeti onda di smo, šta smo, kako smo i šta nas očekuje u nekoj bližoj budućnosti. Ajde zapravo prvo krenemo te utakmice protiv Gorice. Utakmica protiv Gorice koju smo mi ovdje zajedno na YouTube kanalu gledali i zajebancije gledali hoće li Ante Erceg dobiti crveni ili žuti karton. Na kraju ništa od navedenog, on je zabio gol, u 89. izašao s terena, sretan i zadovoljan. Tako da se tu nema šta reći, naša zajebancija nije najbolje prošla, ali dobro. Što se tiče naše igre, naše postavke, naše, kako god htjeli to nazvati, ja se ispričavam, ja to ne bi ni komentirao, jer jednostavno opet smo imali par pojedinaca na terenu koji su bili prisutni, ostali su bili nevidljivi, imali kardinalne greške. Po meni neke trener apsolutno nije trebao ni staviti da igraju, trebao je s obzirom na nevažnost rezultata u ovoj utakmici trebaju možda gurati mlađi igrači pa neko oni izgube 2-0, a ne ovi koji su bili na terenu. Rano mi je, još moram piti malo kave, ljudi. Ja se ispričavam. Tako da eto, tu čak i Radetiću mogu zamjeriti nekakve stvari, mislim da neki igrači tu nisu trebali startati, da su neki trebali dobiti veću minutažu i eto, tu smo gdje smo 2-0 poraz u utakmici koja, kad bi neko pogledao statističku utakmicu, rekao bi Osijek je bio bolji. Osijek je bio bolji, kako smo? Ljudi, statistika laže. Statistika je smeće i statistika je isto koji nada. Ajmo reći, tu su si nada i statistika, tu su si njih dvije fine, ali ne baš toliko. Jednostavno smo mi opet gledali utakmicu gdje mi na papiru, kad pogledaš statistički, nismo bili toliko loši. Kad malo bolje pogledaš utakmicu, shvatiš da Radetićeva izjava da je ovo na razini U15 nogometa uopće nije toliko daleka od istine. I neki će reći da se to Radetić nakon utakmice išao opravdati kako nema kadar, kako nema ovo, kako nema ono. Ali budimo iskreni, par igrača je tu koji je zapravo za razinu NK Osijeka. A ona druga polovica igrača koja nije na razini NK Osijeka, ove koji bi mogli igrati na većoj razini, na višoj razini i povlači za sobom i pravi ih lošima. Tako da, sve u svemu, utakmica za zaborav, utakmica još jedna u nizu, nažalost, ove sezone koju smo pretrpili s ovakvim rezultatom i nadam se da će biti bolje, a kako stvari stoje, to bolje, ako se i dogodi, neće biti puno bolje. Jer krećem redom. Amaterizam u nogometnom klubu Osijek je sve prisutan na svim razinama kluba, valjda od otvorene škole nogometa pa do predsjednice. Znači svuda je amaterizam i to je nešto što
je užasno, nešto što boli, nešto što je meni neshvatljivo i nepodnošljivo. Imamo 3 ozljede prednjih križnih jebenih ligamenata. Znači Mejia, Matković drugi put i Šopov. Šopov koji je veliki talent bugarskog nogometa, iako kod nas nije odigrao ne znam šta, ali je veliki talent i vjerujem da se on pod pravim trenerom i pod pravim okolnostima može pokazati kao puno bolji igrač nego što se pokazao. Matković kojeg trebaš utopiti konačno, jer očigledno je da s njim nećeš napraviti nikakav rezultat. I Mejia jedino pojačanje koje ti je došlo na zimu i napravila nekakvu prednost na terenu i on ti se ozlijedi. Kako je moguće da ti u jednoj sezoni imaš, evo ja se pričam opet udaram tu po stolu, 3 identične ozljede. Pritom ti kroz cijelu sezonu imaš negdje nekog ozlijeđenog igrača koji nije ozlijeđen na kolo 2, nego je ozlijeđen na mjesec dana. To sam pričao i kroz ovaj, kažem to zajedničko gledanje utakmice. Ali, eto, ja ne znam, ja stvarno ne znam kako je moguće da mi stalno imamo takve ozljede, da se to ponavlja, da se tu apsolutno ništa ne mijenja. Znači, meni je nerealno dobro da imaš svake godine ozljedu prednjih križnih u klubu. Drugo, da se to jednom igraču ponovi, pa da ti se to događa i na drugim igračima, znači to je neshvatljivo. To je jednostavno meni neshvatljivo kako se to može događati u jednom ozbiljnom prvoligašu, klubu koji treba pretendirati za europska natjecanja, ali dobro, to nam je što nam je, jednostavno to nam je to. Onda mogu krenuti na ostale stvari, a to je ono što je spomenuo u intervju, ne znam jeste pogledali kod Andrakovića u emisiji Sporta nikad dosta na slavonskoj televiziji, odnosno televizija Slavonije i Baranje. Bio je gostovo Ivo Vranješ, bivši trener i scout nogometnog kluba Osijek. Zadnji angažman mu je bio u Olimpiji iz Ljubljane, odnosno kako je rekao voditelj Olimpijskoj Ljubljani. Ivo Vranješ, to je osoba koja je bila jako dugo u klubu i osoba koja je stvarno napravila nekakav rezultat. Osoba koja je mogla stati iza svog rada i reći ja sam napravio to, to i to. I to je imao crno na bijelo na papiru. I takva osoba zbog nekakvih svojih privatnih životnih okolnosti s kojima se on nosi, čovjek se vrati u klub. Čovjek se vrati u grad. I ponudi se tom klubu. Nakon što je i u toj Sloveniji dokazao da i dalje zna raditi svoj posao i tamo je odrađivao kvalitetno svoj posao. Bio voditelj škole nogometa zadnje, ako se ja ne varam. I znači, imaš čovjeka koji je dokazano dobar, čovjek koji je i van Republike Hrvatske ostvario nekakav uspjeh, gdje vjerujem njemu teže odraditi nekakav uspjeh s obzirom da ima manje poznanstava, konekcije i svega ostalog nego što ima na nekakvom području Slavonije i Baranje, odnosno kako sam rekao tamo negdje od Sesveta pa do Iloka. Znači čak i šire od Slavonije i Baranje. I takav čovjek kad se ponudio klubu, kad je bio na razgovorima i sa bivšim sportskim direktorom, sad već Alenom Petrovićem, na kraju nije uspio doći do dogovora i nije došao u klub. Zbog nekakvih bivših upravljačkih struja koje su bile u klubu, a sada kad je došla nova upravljačka struktura, kada se krenulo pričati o nekakvim smjenama, o nekakvom novom voditelju škole nogometa, o nekom novom sportskom direktoru, mi tu i dalje nemamo pomak. Mi smo i dalje na mrtvoj točki. Mi smo dali otkaze, a kog smo doveli? Doveli smo onog Mađara koji je pomoćnik sportskom direktoru kojeg mi nemamo, zato što je Alen Petrović dobio otkaz skupa sa Valentinom Koprivnjak. To je kao da imamo pomoćnika direktora, a nemamo direktora u klubu i dalje, nego imamo samo predsjednicu. Tako da je to malo apsurdno, ali dobro, ja sam već rekao da ne vjerujem da je njegova pozicija zapravo pomoćnik sportskog direktora, nego je nekakav glavni scout, šef scouting službe, ali vjerovatno nema licencu za obavljanje tog posla, pa se to nazvalo tako kako se nazvalo.
Tako da ok, nije to sad nešto dramatično kako su svi prezentirali, po meni je to malo prodaje magle samo na papiru radi HNS UEFA FIFA regulacija i to je to. Ali, eto, imaš i Ivu Vranješa koji je zainteresiran za posao, koji bi došao, koji sigurno može doprinijeti svojom kvalitetom cjelokupnom radu nogometnog kluba Osijek od škole nogometa, s obzirom da on i sam je rekao da je on tu primarno za razvoj mladih igrača, za promociju tih mladih igrača i pronalaženje talenata. Nemamo tu situaciju da se njega ne dovodi, ali dobro, možda klub ima nešto protiv njega, nešto, možda oni znaju, šta ja znam ovoga, ali svakako da se mene pita, da sam ja na nekoj važnoj poziciji tamo u klubu, ovoga možda bi već bili u drugoj ligi, ali ja bi barem ponudio razgovor. I Vranješu, ovoga da sam ja Aleksandar, bilo bi hello Ivo, come for coffee, pizza from club restaurant, we have a deal. I to ti je to. Dogovoriš se. Možda Ivo malo nabada i mađarski pa se mogu sporazumjeti. Da maternjem jeziku naše predsjednice. Daj da skinem slušalice, ne mogu više. I ajmo reći da je to sad završena priča, da smo završili temu Ive Vranješa. Onda nam ostaje onaj ostatak koji se veže za našu predsjednicu koju sam već spomenuo. Predsjednica koja je došla, koja se počela pojavljivati. Predsjednica koja je bila na jednom druženju sa predsjednikom HNS-a, na drugom druženju s predsjednikom HNS-a, pa se malo fotkala i sa predsjednikom FIFA i tako dalje i tako dalje. Za koju se ipak mora reći da nešto radi. Možda mi to ne vidimo, ali meni barem izgleda kao da nešto radi. I ako ništa, barem se pojavljuje na utakmicama i kako se pričalo, prisutna je u klubu, svaki dan je na svom radnom mjestu i tako dalje, tako dalje. Iako znamo da ona vodi još dvije firme svoje privatne, jedna je onaj Xenia Solutions, znači to čionici pivani robotski, i drugo je V Agency, odnosno njezina scouting manager mreža, kako god, za razvoj, dilanje talenata mahom iz Afrike, koliko smo čuli i vidjeli. Sad, preuzela si ulogu predsjednice, nisi se obratila javnosti, nešto što ti polako navijači počinju zamjerati, jer si rekla obratiti se javnosti još kad ikad, rekla si držati sastanke sa tim navijačima, pa si tražila odgodu, da ti treba vremena, pa su se navodno radile nekakve revizije u klubu, pa se gledalo što, kako, zašto, ovo, ono. I sad je tu zapelo i ništa se ne događa. Sad su ljudi već malo nestrpljivi, sad su ljudi već malo očegrizavi. Mi nižemo loše rezultate, predsjednica se ne obraća. Puno igrača ostaje bez ugovora. Mi nemamo sportskog direktora i dalje. Sportski direktor koji, ako dođe danas, već je zakasnio. Ako dođe sutra, tek je zakasnio. Ako dođe za tjedan, tek je zakasnio. Znači, cijelo vrijeme smo u zaostatku, barem jednom mjesec dana rada sportskog direktora. Jer ako ga dovedemo prekasno, da će biti, on je došao prekasno, on je imao samo za njih 2 tjedna prijelaznog roka u ljeto, pa se tu krpilo s čim je ostalo na tržištu i tako dalje, i tako dalje. A niko neće postaviti pitanje, pa dobro, zašto nije doveden ranije? Zašto se Alenu Petroviću dao otkaz, ako ti već dotad nisi riješio pitanje ko će ti biti novi sportski direktor? Ili si možda imao nešto rešeno, pa te čovjek odjebao zato što je vidio da klub možda ne ide tamo gdje bi trebao ići. I sad su to sva neka otvorena pitanja koja legitimno ćemo mi navijači postaviti predsjednici, a koliko vidim nećemo dobiti odgovore. Mi ne znamo ko će biti sportski direktor. Mi ne znamo kakvi su dugoročni, kratkoročni planovi nove uprave, odnosno u kojem smjeru će ići naš klub, koliki će biti budžeti. Svi pričaju o tome da gazda put pod noge u Dubaji, da neće više ulagati toliko klub, da se proračun smanjuje, pa da nas kupuju stranci, pa da će stranci samo dokapitalizirati klub, odnosno da će ući kao nekakvi sponzori, kao neki manjinski vlasnici, pa da će se tražiti lokalni sponzori. Sad su to sve nekakve priče gdje istina vjerujem negdje između svega toga, da niko ne zna zapravo šta je Aleksandri Mesarošu, vjerovatno i ostalom krugu ljudi koji su uskim Mesarošu, koji se vjerovatno pita, vjerujem da nije to sve samo Mesaroš Aleksandra relacija, mislim da tu ima još nekakvih ljudi u toj cijeloj priči.
kakvi su njihovi planovi, mi to ne znamo i sad imamo samo nekakve špekulacije. Špekulacije koje ne zvuče dobro, špekulacije koje ne daju ni malo optimizma nama kao navijačima i mi navijači koji postavljamo pitanja, a odgovore dobijamo premalo, odnosno dobijamo ništa. I sad kad sam mislio da ćemo imati samo ta dva pitanja, da čekamo sportskog direktora i da trebamo samo čuti obraćanje predsjedniče gdje će ona iznijeti nekakav štur odgovor, ko, šta, kako, zašto. Mi dobijemo treće pitanje koje nije ni malo ugodno, a zapravo to pitanje postavio naš aktualni trener Tomislav Radotić, koji je na preskonferenciji oči Gorice na pitanje, mislim, novinara iz Germanijaka odgovorio da je on odluku po pitanju svoje sudbine u klubu donio već. I način na koji je on to izgovorio i prezentirao zvuči kao, znate šta, ja sam tu se slomio, ja sam tu dao svoj maksimum zajedno sa stručnim stožerom i ja više ne mogu ovo. I kao da je rekao da je ono, to je to od mene. I rekao da su mu zadnje dvije utakmice finale Lige prvaka, da će on to odraditi. I trenutno mi se čini da ćemo ostati bez Tomislava Radotića, da smo potrošili još jednog našeg lokalnog domaćeg dečka koji je mogao dati neki doprinos klubu i ostajemo u situaciji da moramo završiti trenera. Znači nama će trebati sportski direktor koji treba doći, pronaći trenera. Vrlo vjerojatno će trebati i rekonstruirati školu nogometa, s obzirom da se priča i da Žitnjak odlazi sa pozicije šefa škole nogometa na ljeto. I sad, hoće li naći tog voditelja, će predsjednica našeg voditelja, pa će voditelj škole nogometa napraviti tamo neku rekonstrukciju i nekakvu mijenjati način rada skautinga za mlade, i tako dalje, i tako dalje. Ali mi smo sad u jednom začaranom krugu, nekom vrtlogu, nekakav beskonačni dan, beskrajni dan koji traje i nova pitanja se samo postavljaju jedna za drugim, a odgovora nigdje. I dolazi nam sad ta zadnja utakmica u petak od 16 sati protiv Slaven Belupa, kriminalno loš termin da se razumijemo, znači nabijem ih na termin, onaj koji je odlučio da stavi utakmicu u petak u 16, neki su rekli nismo bolje ni zaslužili s obzirom na kakve smo partije nudili, ali meni je nepojmljivo da mi utakmice HNL-a moramo imati u tom terminu, jer je to po meni znači u najmanju ruku debilno. Da mi ne možemo imati, koliko mi imamo, 5 utakmica vikendom, da mi ne možemo imati 3 u subotu, 2 u nedjelju, da takav raspored nije moguć, da produkcijski to nije izvedivo, da se tu nema valjda dovoljno kamera ili dovoljno VAR sustava ili nešto. To mi je malo neshvatljivo i ja ne znam onda zašto, ako već stavljaš utakmicu u petak, zašto to guraš u 16 sati, stavi u 18. Pa ja mislim da je i Max Sportu kao nositelju TV prava valjda u cilju da stadion bude što puniji i da što više ljudi tu utakmicu gleda ovako. Ako 16 sati ljudi će doći s posla, su još na poslu, rade druge smjene, ko će ti gledati utakmicu? Nebitno što je Osijek loš, nebitno što se Slaven Belupa ne bori za ništa. Ljudi bi tu utakmicu pogledali. I ovako si barem pa 10-15% smanjio gledanost jer si postavio glup termin. Ali dobro, o tome neću previše, to je odluka koju nažalost na koju se nažalost ne može utjecati, to donosi nositelj TV prava zajedno sa HNS-om i to nam je što nam je, tako da. Ali ako se mene pita, te utakmice ponedjeljak, utorak, petak, daj zajebito, zna se kad se igra nogomet. Subota, nedjelja i to je to. Ti ako ogromna firma koja je nositelj TV prava ne može osigurati da imaš 3 prenosa vamo, 2 vamo, pa daj onda nemoj ni prenositi. Znači to je po meni smijurija i ne znam zašto se taj petak toliko gura, bolje petkom prenosi neke druge sportove, daj njima malo medijskog prostora, a što se tiče svih utakmica HNL-a nemoj to gurati na petak. Pa eto, možda bi i tom Vukovaru bilo lakše, možda bi oni malo više zaradili od ulaznice i svega i lakše isfinancirali i stadion Cibalija i Gradskog vrta da nisu pola utakmicirali petkom. Ok, možda njima to odgovaralo, ali generalno Vukovar je klub s najviše odigranih utakmica petkom. Pa čemu to? A nisu mogli imati ni navijača na stadionu, zašto? Jer se igra petkom,
cesta Osijek-Vukovar je zatvorena, ljudi moraju ići okolnim putem, zajebavat se, la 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 la. Ok, Vukovar je ispao, sad su oni neka prošla priča. Bili su konkurent NK Osijeku, ali ako ćemo pričati nekako općenito kao ljubitelj nogometa u Hrvatskoj, debilala. Ali dobro, nećemo o tome. Vratit ćemo se nazad na rad Osijeka i na ta pitanja koja se otvaraju, na pitanje koje imamo sportskog direktora, planovi, budžeti, Tomislav Radotić i igrači. Igrači koji ističu ugovor, igrači koji nemaju kvalitetu, igrači koji se vraćaju sa posudba, neki koji će se vratiti nazad u naš klub s posudba. I situacija koja izgleda jako teško, situacija koja sigurno neće biti riješena u sezoni 26-27, situacija koja će potrati sigurno 2 do 3 godine dok se cijeli klub ne resetira i dok ne krene neko novo, ljepše, pozitivnije vrijeme. Sad, ja se samo nadam da će ove 2-3 godine, koje će sigurno biti teške ispred nas, da će to što prije riješiti. Iako budemo realni, može se to riješiti sve u jednoj sezoni. Nama treba jedna sezona gdje ćemo mi ponovno izboriti Europu, gdje ćemo mi iznjediti 2-3 juniora u prvu ekipu, prodat nekog i tako dalje i tako dalje. Ali ako će se ići polako, ali sigurno prema nekim uspjesima i prema nekim koracima, mislim da će ovo kompletno resetiranje kluba ipak potrati nešto duže nego što bi mi to svi htjeli da traje. Tako da, evo, neću više duljiti. Mislim da sam rekao puno toga. Možda malo detaljnije ću pričati kada se predsjednica obrati ili kada završi ova cijela sezona poslije utakmica sa Slanom. Ćemo napraviti jedan osvrt na cijelu godinu, na sva događanja u klubu i na sve ono što očekujemo da će se dogoditi, ali možda se tada i predsjednica obrati kao završila je sezona, najavljamo sljedeću i tako dalje. Ali, evo, pišite u komentare, pišite mi svoje mišljenje, recite mi šta vi očekujete. Jel ja samo jedem govna i pričam gluposti ili ipak ima tu nešto pametno što izađe iz mojih usta, jer evo, ja stvarno želim biti optimist, želim da bude bolje. Navijat sam kluba i ovaj klub je veli dio mog, vašeg i svačeg vjerovatno života kog gleda ovaj podcast. Ali jednostavno situacija je takva da svakim danom imam sve manje optimizma. I eto, nadam se da će ipak biti bolje i da ćemo uskoro ponovno uživati u nekim ljepšim trenucima kao što smo to znali u ovih zadnjih 10 godina. Tako da evo, hvala svima na gledanju. Nadam se da se vidimo u petak na Opus Areni. Ja nisam siguran, ću možda doći na tu utakmicu, moram jedan smjenu na poslu, tako da nadam se da ću tu uspjeti izmudrovati pa tako da petak, 16 sati, Osijek Slaven Belupo. Vidimo se na Pampasu. Pozdrav ekipa.